Kako bi se prevenirali incidenti počinjeni zbog predrasuda ili mržnje, sa zagovaranjem poštivanja različitosti na djeci prihvatljiv način, treba početi, ako ne u vrtiću, ono barem u osnovnim školama. To je nepodijeljeno mišljenje svih članova koalicije, čije je formiranje svesrdno potpomogla misija OSS-a u Bosni i Hercegovini. Nadam se da će ovo biti prilika da djeca tijekom edukacije nauče nešto novo vezano na temu smanjenja predrasuda u društvu, a isto tako kako graditi bolje veze za stabilnost, dakle, same zajednice. Svidjela mi se jako jer smo naučili nešto novo i da ne trebamo, znači, druge ocjenjivati onako kako smo čuli od drugih nego po našim mišljenjima. Cijeli projekt okončan je izložbom likovnih radova na temu tolerancija u mojoj zajednici. Učeničke radove je pregledao i vrednovao stručni sud kojega čine istaknuti livanjski slikari, a za tri najbolja rada iz svake škole koalicija je osigurala i prigodne nagrade.